Nakit, jastuci, detalji za kuću, predmeti od drveta, slike sa različitim motivima, neki su od unikatnih radova koji se mogu vidjeti na sajmu rukotvorina i domaćih proizvoda na Trgu Nezavisnosti. Po povratku u svoj grad, Beograđanka Ljiljana Šćepanović ponijeće uspomenu upravo sa ovog događaja. Prezadovoljna sam sa ovom izložbom. Sve što sam vidjela, jako je lepo. Zaista lepo, predivno. Šta ste izabrali? Izabrala sam jednu sliku od Fride Kahlo. Zbog čega baš tu? Zato što nju volim. Hvala. I volim uopšte tu slikarku. Među izlagačima iz cijele Crne Gore ručno rađen nakit predstavila je Dragana Grujičić sa Cetinja. Ogrlice, narukvice, minđuše izrađuje sa drugaricom već 4 godine. Na njihovom štandu posebno se ističe drago kamenje. To je privjezak od crnog turmalina, on se inače koristi za ličnu zaštitu i vrlo je dobar kamen za pozitivnu energiju. Od prostornog kamenja imamo ametist koji se koristi također za otklanjanje negativne energije, ali djeluje onako antistres na organizam, umirujuće djeluje. Imamo popularno kod Cetinjana? Pa kod Cetinjana manje više dosta, ali stranci su nam ljeti najbolji kupci. Dok su pojedinim građanima zanimljivi suveniri, kape i šalovi, drugi prije pažnju obrate na proizvode koji se na licu mjesta mogu probati. Kim si danas došla ovdje? Sa bakom. I šta si probala? Šta ti se najviše sviđa? Med. Med, šta si još gledala? Kape? Kape i šalove. Čajeve. I čajeve. Sad za ovo godišnje doba su dobri čajevi. Imamo razne meleme, tikture, kapi. Sve vam je na prirodnoj bazi. Također imamo proizvođači smo meda. Zahtjevno je, prije svega trebamo sva godišnja doba smo uključeni zato što počinje berba u proleće, berba čajeva. Imamo dosta kvalitetan i dobar med. Meleme isto tako imamo. Kvalitetni su čim se ljudi vraćaju. Znači, ko jednom kupi kod nas melem, vrati se. Znači, to je znak da je dobar. Upravo sa namjerom da se predstave rukotvorine, ručno pravljeni proizvodi i domaća hrana iz svih krajeva Crne Gore, prošle godine osnovana je nevladina organizacija Agrome. A ovo je 5. sajam koji su u 2018. organizovali u Podgorici. Biće oko 30 izlagača. Sajam je, da kažem, tako miješanog karaktera. Imamo domaće proizvode gdje ćemo imati med, masline, sireve, pršutu. A drugi dio sajma su suveniri, rukotvorine, slike, uglavnom domaća radinost. Štandove sa ukusnom hranom, domaćim proizvodima, ali i zanimljivim ukrasima možete posjetiti danas i sutra na Trgu Nezavisnosti.